Dobro jutro. Evo nas dan prije utakmice, kao što znate, sutra se igra protiv Zagreba u Zagrebu, Momčad popodne putuje, trener je ovdje. Izvolite. Jesu li svi zdravi? Osim Andrića i dva igrača koja su u nacionalnoj vrsti, Jonić i Mali Tičinović, nisu u spisku za polazak u Zagreb, jer oni još i danas igraju utakmicu. Prema tome ima nas točno onoliko koliko nam je potrebno da bi mogli odigrati utakmicu u Zagrebu. Juri Faranić. Znaš, ta ista koncepcija kao za utakmicu sa Vatekom? Pa ovo je koncepcija praktički. Uvijek može biti nekih malih, ne mogu reći devijacija, nekih malih različitosti u odnosu na neki detalj u igri, ali u pretežno će to biti slično. Znači idemo ofanzivno, napadački? Hajduk je dužan tako igrati, ja sam trener koji inače iniciram i forsiram igru koja bi trebala dati rezultat. Jedno je su želje, drugo su očekivanja. Naša su očekivanja kao i želje. Ali treba sačekati da sraz završi pa da vidimo da li je to. Zagreb je dosta teškoj situaciji, kako očekujete Zagreb? Zagreb očekujem, on je u jednom, moram reći da su obe dvije momčadi u sličnoj situaciji, ali iz različitog položaja. I to je ono što je, stvara jednu posebnost i jednoj i drugoj momčadi, po moje procjeni. Jel, ako ćemo gledati to sa psihološkog stajališta ili motrišta, da bude ovako hrvatski izražen, pa ćemo vidjeti kako će se ta dva protivnika u tim svojim bremenitim situacijama, ajmo ih tako nazvati, ne bi ja znao bremeniti, nego svojim pristupu u igri realizirati svoje želje i očekivanja. Dakle, jedan je dole, jedan je gore, želje su iste, a i samo se jedan završetak može biti, jel? Je li bod ono što vas zadovoljava? Bod je uvijek u plusu, ali mene zadovoljaju tri. Apsolutno me tradicija ne zabrinjava. Često puta se ona citira u tisku. To je ovako, izvlačenje iz jedne povijesti. Ovo je novo vrijeme, novi ljudi, novi igrači, sve je to nešto novo. Prema tome, ta tradicija u ovom trenutku mislim da nije presudna. Ja